Prema statistici Europske unije, najmanje 30 tisuća ljudi poginulo je na cestama u zemljama Unije u 2011. godini. A uslijed zadobivenih povreda, prema istim podacima, četvero ljudi po nesreći završi s trajnim invaliditetom, uključujući oštećenje mozga i leđne moždine. Do aprila 2018. godine svi novi modeli automobila prodavanih u Europskoj uniji morat će biti opremljeni e-callom, automatskim sustavom hitnih poziva. Kad se desi nesreća, sustav automatski šalje signal hitnim službama i prenosi osnovne podatke poput lokacije auta, smjera vožnje i broja putnika u automobilu. Prema podacima Europske unije, broj žrtava nesreća na cesti smanjuje se od 2001. godine, a ovom mjerom uvođenja e-poziva očekuje se daljnje smanjenje tog broja. Slovenija je prva zemlja Europske unije koja je usvojila e-poziv i operateri u ovom centru za hitne slučajeve ga već koriste. E-call je naprava koja je ugrajena u automobil. E-call je sprava ugrađena u automobil i u slučaju nesreće ona prepoznaje promjenu u brzini vozila ako se aktivirao zračni jastuk i potom šalje podatke o tome gdje se nesreća dogodila, u kojem smjeru se auto kretao, koliko je u njemu bilo putnika, koju vrstu goriva auto koristi itd. On dodaje da je najveća prednost e-poziva da omogućuje promptnu reakciju u nesrećama gdje ne postoje svjedoci ili u slučajevima kad putnici nisu u mogućnosti pozvati hitnu službu. Druga je velika prednost, kaže Boštjan Tavčar, podatak o smjeru kretanja vozila jer službe spašavanja često dobivaju pogrešne informacije pa stignu na krivo mjesto. Europska komisija predložila je ovu mjeru 2013. godine, a Europski parlament usvojio ju je prošle godine. Marijan Rimac, rukovoditelj tehničke pomoći u Hrvatskom autoklubu, koji je također usvojio ovu mjeru. Iza cijele ideje uvođenja e-kola nalazi se ideja o spašavanju ljudskih života. Procijenjeno je da bi se u Europi na razini godine dana nakon starta e-kola spasilo oko 2000 ljudskih života i znatno umanjilo posljedice ozljeda iz prometnih nesreća. Za ozlijeđene u prometnim nesrećama vrijeme je od ključne važnosti iz više razloga, a najviše da se spriječi gubitak krvi i zatajenje organa, što bi moglo dovesti do trajnih oštećenja. Taj e-poziv sastoji se od dva segmenta. Jedan je glasovni poziv kao klasični telefonski poziv, a drugi je poruka koja sadrži minimalni set podataka. Zakonodavci kažu da će starija vozila biti moguće opremiti e-call sustavom, vjerojatno ispod sjedala vozača i to po pristupačnoj cijeni. Europski parlament pokazao je zabrinutost zbog moguće povrede privatnosti, no proizvođači kažu da je e-call konstantno povezan s operaterom mobilne telefonije i da se informacije odašilju samo u slučaju teške nesreće. Novi modeli auta i kombiji imat će ovaj sistem ugrađen u sklopu standardne opreme od 31. marta 2018. godine.